Kao što je javnosti poznato, Muzej Franjevačkog samostana u Fojnici ove godine priključio se manifestaciji Noć muzeja, koja je u Hrvatskoj obilježena po 9. put. Tom kulturnom manifestacijom Fojnički muzej pridružio se i svojevrsnom apelu odgovornim institucijama vlasti da žurno pronađu rješenje trajnog financiranja Zemaljskog muzeja BiH, koji je, podsjetimo, za javno zatvoren od godine 2012. Ponukani svim tim događajima, ali i odaslanim porukama za očuvanje kulturne baštine naroda Bosne i Hercegovine, učenici 4. razreda osnovne škole Kiseljak posjetili su Fojnički muzej, o kojem se posljednjih dana dosta govorilo. Više od 60 učenika iz 3 odjela, 2 iz središnje i 1 iz područne škole iz Brnjaka, zajedno sa svojim učiteljicama Marijanom Budimir, Martinom Andrijević i Sanjom Novak, posjetili su novo obnovljeni samostanski muzej u Fojnici. Posjet muzeju priličen je u sklopu predmeta Priroda i društvo i lekcije Moj zavičaj u prošlosti. Došli smo ovdje u muzeju u sklopu prirode i društva kako bi saznali što se ljudima koristili iz prošlosti. Dobro. Što ste vi naučili? Što se čuva u muzeju? U muzejima se čuva dragocjene slike iz prošlosti, kamene ploče na kojima se pisalo i tako dalje. Došli smo ovdje vidjeti razne stvari koje su se koristile u prošlosti i sada tada u tim stoljećima tada nisu bile vrijedne, a sada su u muzejima i sada su jako vrijedne. Pa da, vam je prvi put u muzeju i baš se divim ovim ostalim stvarima. I meni sviđam se mnogo. Što se najviše sviđa? Pa, nakiti. Da. Meni je drugi put u muzeju, ali bila sam samo u muzeju, nisam bila u ovom, ali najviše su mi se svidjela ova kamenja koja svijetle i tako. Ovo mi je četvrti put u muzeju. Muzej u Saraju, muzej u Kreševu. U Fojnici sam još jednom bio i na Ramskom jezeru. Pa ti si onda veliki ljubitelj muzeja, jel? Da. Pa ovo je meni prvi put da sam u muzeju i stvarno mi se sviđa kako je ovdje svašta o prošlosti. Što se najviše sviđa? Najviše mi se sviđaju drevni predmeti, kako je se radilo, šivalo, sve je to zabavno i dobro. Da. Meni je prvi put da sam u muzeju i jako mi je fino. Što se najviše sviđa? Slike ove. Ove slike ovdje. Galerija. Da.